Ivan Bolić, bez čijih savjeta i optimizma vezno za ovaj projekt, a i uključivo i u slučnom predgovora koji je napisao, ne bih bilo dovoljno ponosno na ovu knjigu. Izražavam zahvalnost i mojoj obitelji koja se okupila i koja me nesebično podržavala u ovom mom pisanju. Iz odnosa i nastavnog obitelji crpila sam i iskustva i nadahnuće za ovu knjigu. Kao što sam nekoliko puta ponovila, knjiga je nastala iz vlastitog iskustva i iz vlastitog roditeljstva i želje da mom djetetu prenesem humanističke vrijednosti, ljudskopravačke i feminističke vrijednosti. Knjiga, ja bih samo kako objasnila knjigu za one koji još nisu imali prilike da je pročitaju. Knjiga je podijeljena na dva dijela. Prvi dio služi kao, mogu se reći, pojmovnik, dio gdje očitavam neke pojmove na neki primjeren način i time im objašnjavam i društvenu političku zbilju u kojoj žive, ali u želji da, u želji da svjetonazornih prigoditelja ojačam. Tako da u prvom dijelu imamo primjere, objašnjenje što je demokracija, što su ljudska prava, što je feminizam, što je ravnopravnost, rodna ravnopravnost. Imam i dio o LGBT zajednici, a imam naravno i objašnjeno tko su humanisti, što je znanstvena metoda, a u drugom dijelu koje se zove kako živjeti što boljim životom, nudim, kako ja to moram reći, 10 savjeta, ne zapovjedi, nego 10 savjeta i prijedloga za jedan bolji život. Kroz cijelu knjigu se provlači potreba za kritičkom mišlju i popitivanjem svih naših misli i dijela, pa tako i za popitivanjem ovih savjeta. A također sam u knjizi navela i primjere osoba koji su na neki način svojim radom, svojim borbom i svojim životom nadahnuli nas ostale i učinili svijet bolji. Tako da večerašnje predstavljače koje sam pozvala, svako sa svojim svjetonazorom i djelovanjem, važni su sudionici mojeg humanističko-aktivističkog okružja. Uvjerena sam da će mi njihovo viđenje pročitano dati poticaj, proširenju i podupljenju tema koje nas povezuju. Hvala svima vama koji ste došli, svim prijateljima i prijateljicama, suborkinjama i suborcima na ljudskom pravačnom vojnom polju, jer ne mislite na pus, bez obzira na naše odgovore da ilazimo, koliko se ponekad sami, međusobno mimojit ćemo, što ne rijetko osjetimo u količinu, da iznova moramo raditi ono za što smo mislili, da se drugi prije nas i mi sami već učinili pod razumijevajućim vrijednostima. Knjiga, kao i sve drugo što kao centar poduzimamo i zašto se zalažemo, ne bi bili mogući bez nesebičnog doprinosa svih naših članica i članova udruge, te naših podupiratelja i podupirateljica i što sad sam uvjerena da njen uspjeh daje zadovoljštinu svima nama i otvara nove perspektive za daljnji angažman ka cilju života prijemu življenja. Svakako još jednom bih se posebno zahvala ljudima koji su sudjelovali na ostvarenju ove knjige, koji su mi pomogli savjetima, koji su knjigu prevodili na engleski, na njemački jezik, lektorirali moje pisanje i koji su našli nekako postali dio ove knjige. Njima se posebno zahvaljujem i drago mi je što vidim da su došli ovdje na ovo predstavljanje. Sad bih ponovo vratila riječ Mateji i uživala u ostatku. Uvijek iskus toga da u nevladnim organizacijama civilnom društvu prvenstveno sad vedete zajednicom organizirajući povode ponosa i druge
trebalo formirati od osnovne škole. I kada sam bila svih 8 godina jedino djete u razredu koje nije išlo na vjeronauk. Tih 45 minuta za mene su bili najduže 45 minuta u tjednu, da sam sjedila na hodniku i dosađivala se. A vrlo brzo je to moje sjedenje na hodniku bilo pokraćeno i pitanjima zašto ne idem na vjeronauk i kako misliš ne vjeruješ u Boga. A ubrzo je došla argumentacija da je to zbog toga što sam izmiješanog braka, što su bili brzi jezici mojih malih znatiženih prijatelja, odnosno njihovih roditelja. I meni se to tada učinila kao dosta dobra argumentacija koja njih zadovoljava, a pritom je nisam znala šta to znači. I onda sam jedan dan pitala mamu kako oni to misle miješani brak i onda sam prvi put zapravo dobila usmenu lekciju ove knjige Humanizam za djecu, koja je tada bila ispričana od moje majke. I 20 godina kasnije, otprilike to što sam čula je sastavljeno u jednu knjigu i to mi je stvarno i osobno zadovoljstvo vidjeti. Neću više puno pričati, više ću predstaviti naše goste za koje se nadam da će pričati, da će dati i svoj neki i osobni profesionalni osvrt na ovu knjigu. Evo pa, neki moji petom negledom sjedenja, s nama su večeras profesor dr. Vesna Pajta, filozof, sociolog, psiholog, politički analitičar iz Bosne i Hercegovine. Nadalje, Ivana Kekin, doktorica medicine i članica Centra za građansku hrabrost. Profesor dr. Pavel Gregović, filozof. Oliver Krmić, redatelj i intendant Hrvatskog narodnog kazališta u Rijeci. I večeras je s nama trebala biti Rada Burić, koja se ispričala, bila je spriječena da dođe večeras. I umjesto nje je došla Željka Djelavić, koja je također u Centru za ženske studije, dakle suosnivačica Centra za ženske studije, a u isto vrijeme voditeljica i radionica za djecu u Muzeju ekologije, te u bolnicama gdje radi samo s djecom i promiče humanističku misao na taj način. Pa evo ja ću početi sa nekim pitanjima našim gostima. Naravno, kasnije će te biti dobrodošli za postaviti svoje pitanje. Gostima ono što je meni promakla, sigurno će toga biti. Dakle, možemo početi s gospodinom Esadom Bajtovom. Dakle, Esad, kada smo se pripremali za ovu predstavljanje knjige, nada je samo podijelila vaš tekst o konformizmu i građanskoj hrabrosti koja je na stranici Centra za građansku hrabrost, u kojem diskutirate konformizam, građansku hrabrost. Pa me zanima kako vi vidite ovu knjigu u tom kontekstu, dakle u kontekstu otklona konformizmu i u kontekstu građanske hrabrosti, dakle možete li se u tom kontekstu osvrnuti na ovu knjigu? Prije svega, moram zahvaliti Nadi što sam itačara tu, putujući pokušao sam da ponijeti koja je moja zasluga da se ovdje nađem, moram priznati da u tome nisam uspio. Dakle, tu sam pa šta bude. Što se tiče ove knjige i njenog odnosa spram konformizma, koji je jedan podanički sklop, konformizam je životni stav poslušnih, vjerujućih, onih koji nisu spremni ili sposobni da koriste vlastiti um za egzistencijalnu, životnu, socijalnu, svaku drugu orijentaciju na zemlji. U tom smislu ova knjiga pokušava da nas pomjeri, to je svoje čitaoce, ako su to najmlađi, njihove roditelje koji će u tome pomoći upravo od tog konformističkog stava prema svijetu. Oni koji se bave time, evo, poput naše roditeljice i psihologije, znaju da tako znamo ti vanjski ponašanje, tako čisto formalni, pragmatski, koristoljubivi ili iz nekih drugih vanjskih razloga. To je ono što recimo mogu raditi na Oliverovu kliniku i za svoju plažu da raditi i tako dalje, pa to kad prinesemo taj plan na ova svjetski, onda to nije to. Inače, može biti unutrašnji koji je zapravo istinski opasan. Kad to podlijedanje nečemu vanjskom postane unutarnje, kad se neutralizira, kad postane sistem vrijednosti, vlastiti sistem vrijednosti, kad se promijeni vrijednosti, kad se promijeni ličnost, kad dođe do jedne potpune konverzije od onoga što je čovjek do momenta u kojoj
pritisak vršnjaka, pritisak običaja i morala koji moraju biti u pravu. Moral nekad može da bude takav treba, nekad on to nije, najčešće nije, ponekad se izniči na vrijeme, donosi jednosti morale, ali tu je etika sa svojim ljudskim principima koja je u stanju da koriguje moral i oni koji su spremni da se ponašaju etički, a to znači sa stanovišta vlastite savjesti, oni ne mogu i nisu spremni da budu konformisti. Naravno da konformizam dovodi do konfuzije identiteta, da se ljudi, pogotovo mlađi nađu u jednom vrtu s kojim se teško bore i onda imate to oborenje do ličnosti, ponašanje sa ekstremnim vrijednostima, u ekstremnim pravcima, opštu nesigurnost, pogotovo kod mlađih ljudi, tako da sve su to elementi začetka nečega patološkog, socijalno-patološkog, psihopatološkog i moramo kao humanisti ili kao ljudi kojima je stalo humanizma raditi da se to ne događa, da se događa da to nekako ispravljamo. Jedno pitanje ima uvijek. Nije, to je bilo jedno pitanje, možete ako želite se još... Evo ja ću nam raditi na dovršiti, ne znam koliko ima vremena. Znate, ja sam se bavio puno tom medijskom filozofijom, onda su i ti istočnjački, ovdje mislim na svaki istok, od istog pa do vam dalje, mudraci, vrlo inspirativni, vrlo poučni, i ima jedna kratka pisa koja traje desetak sekundi više, koja pokriva svu vrijednost nađene knjige, koja je zapravo u sebi sadržaj, koja su moju nemoćnu, nevještu priču o konformizmu ovdje na javnom mjestu apsolvira na jedan sasvim britak, jednostavan i kratak način. Pitali ka nam, mudraca iz taj, otkad si čovjek, od prve misli reći, a prije toga bio sam samo rođen otkom. I tu je sad smisao nadjeviti. Ona pokušava samo rođenim pomoći da na koncu budu ljudi. Eto, toliko za ovo. Evo, za sljedeće pitanje bi pozvala gospođu Željku Jelanić. Dakle, jednom tjedno sam imala čast držati na humanističkim radionicama za djecu Centra za građansku hrabrost, gdje se zapravo kroz jedan radioničarski interaktivni pristup teme i knjige obrađuju. To sam držala u Centru za ženske studije, pri čemu sam stekla dojam da Centar za ženske studije čvrsto stoji iza ovog projekta. Dok sam čitala knjigu, izdvojila sam jedan citat koji sad pročitala. Kaže: one osobe koje ne žele prihvatiti društveno nametnute obrasce ponašanja, koje traže svoj vlastiti način života, zato trebaju razumne i osjećajne saveznike koji ih razumiju. Svoje saveznike prvo pronalaze u svojim roditeljima i bližoj obitelji, a potom u vršnjacima i prijateljima. Savezništvo i podršku pronalaze u feminizmu. Društvo ne može biti pravedno ako su neki njegovi pojedinci ugnjetavani. Evo, meni se čini da je Centar za ženske studije u svojom podrškom zapravo prilično dao do znanja da je ova tvrdnja iz knjige točna, a ja sam nekako tijekom svog odrastanja tako doživjela feminizam. Pa zanima me s obzirom da radite sa mladima i sa djecom i sa ženama, odnedavno i muškarcima u Centru za ženske studije, kako vi vidite važnost rane feminističke misli, zapravo kroz cijelu knjigu se provlači i feministička misao, i koga sve zapravo pogađa rodna neravnopravnost? Mislite li, zašto mislite da je tome mjesto u odgoju djece? Najprije hvala za na pozivu. Dakle, ja zaista mislim da humanizma nema bez feminizma i obratno. I želim reći da je nama izuzetno drago da smo mogli i da ćemo i u buduće, kad se ukaže potreba moći, uzubiti naš prostor za vaše radionice, ali isto tako držimo da sve oni koji promiču toleranciju i uvažavanje drugih i drugačijih, Centra za ženske studije jest podržava i podržava. A feminizam kao emancipatorska teorija i praksa zapravo je nužna u
odgoju kako djevojčica i dječaka. Jer zapadanje u stereotipne rodne uloge na jednak način koči mlade muškarce kao i mlade žene. S time naravno da živimo u društvu koje više društvene, financijske, političke moći daje muškarcima, pa je za cijelom jednom dijelu muškaraca lakše se nositi sa ulogama koje su im određene, za razliku od žena. Borba za ženska prava da budu građanke jednake muškarcima ne znači, kao što neki krivo tumače, da je riječ o tome da svi postanemo isti i da se naše razlike ponište. Upravo suprotno, sa svim našim razlikama želimo biti jednaki u ostvarivanju i djelovanju kao građani i građanke. Zato je zapravo jako važno imati od najranijih dobi odgoj i usađivanje vrednota djeci koje će znati prepoznati i u svom životu ih zapravo primjenjivati. To znači dolazi na jednak način, čini mi se, i od obitelji, kao i od institucionalnih oblika obrazovanja, ali isto tako i od onih izvan institucionalnih poput naših programa koji imaju, čini mi se, izuzetnu vrijednost i voljela bih da ono što se promiče kroz radionice koje radi Nada i ekipa vašeg centra, kao i mi, zapravo nalaze u sustavu institucionalnog obrazovanja od samih početaka. To znači da se zapravo ne bi smjelo robovati o tome koje su boje primjerene za djevojčice, a koje za dječake, pa kad imate dječaka od 5 godina, on više ne želi nositi ljubičasto ili crvenkasto, jer to je za curice. A recimo iz povijesti znamo da su neke boje, poput crvene, bile namijenjene samo za određene velikodostojnike i to muškarce. Dakle, bitno je imati također i tu povijesnu dimenziju. Jako je važno da razvijamo rodne stereotipe upravo zato što u demokratskom društvu svatko ima pravo na izražavanje svoje osobnosti i svojih identiteta, ne ugrožavajući pritom druge. Nije dobro kada nam djeca odrastaju u sredini u kojoj se na osobe primjerice drugačije spolne orijentacije govori sa pogrdnim imenima, gdje djeca zapravo najprije nauče ono što je ponižavajuće, ono što je pežorativno, da bi tek u nekoj kasnije dobi zapravo saznale koji je prava, koja je prava imenica koja će na primjer odrediti LGBT osobu, ili će naučiti da su ljudi tamne boje kože, oni koji smrde i koje mi zapravo ne želimo u svom dvorištu, ili će u konačnici naučiti u našem društvu da su Srbi oni koji trebaju ići tamo odakle su došli, iako žive na našim prostorima stoljećima. Dakle, feminizam nudi mogućnost i muškarcima i ženama da istražuju, propituju i realiziraju se u punini svoga bića, da tako kažem. Ja? A naravno, svjesni smo da živimo u društvu koje prije svega maše zastavom feminizma kao onom prijetećom silom koja će unerediti postojeći red i poredak, nešto što je navodno prirodno. A navodno prirodno je to da postoje muškarci i žene koji se ponašaju na sasvim određeni način. Budući da sam ja po svom obrazovanju etnologinja, onda znam, proučavajući druge različite kulture, da oblici iskazivanja muškosti, ženskosti ili u nekim kulturama sasvim priznatog trećeg
roda, postoji da su varijacije ljudskog izražavanja prilično široke. Prema tome ne trebamo robovati stereotipima, ne trebamo još više robovati negativnim stereotipima, graditi predrasude. Feminizam je tu da nam otvori kritičku misao u borbi protiv tih predrasuda. Prije svega u odnosu na žene, a naravno onda i na sve druge, dakle muškarce i osobe bilo koje orijentacije, kako se one same čute. Radi se zapravo
iste stvari, da se dobro suprotstavlja, dakle, bilo humanističkoj vrijednosti, bilo nekom znanstvenom, znanstvenom zdravlju. I u principu, u trenutku kad mi nismo implementirali zdravstveni odgoj kako treba u škole, da su gotovo nikako, mi smo zapravo rekli da nama, našoj sekularnoj državi, znanost nije znanost. Ono što je mene zapravo osupilo kad je došla tema zdravstvenog odgoja je bila ta manipulacija straha koja se desila u društvu. Ja kao psihijatar zaista svima dozvoljavam njihove, pa i sebi, intimne i racionalne tjeskobe, ali problem je kad te takve iste strahe počne zapravo provoditi zakon i onemogućavati napredak društvu u cjelini. Ja sam stekla dojam da se kad je došlo do zdravstvenog odgoja, a i građanskog naravno, ali ja bih vas ovdje, koje čak, kako da kažem, po meni bi trebalo biti manje upitan, manje bi se trebalo ideološki propitivati, jer naprosto tu pričamo o faktografiji, jel? Dokaze na apsolutne stvari. Da se stvorila jedna projektivna platforma i da se tu počelo lopiti sa svim vrstom strahova, koji su se u tri laka skoka instrumentalizirali u govor mržnje, i to je bilo zapravo zastrašujuće. Bilo bi puno lakše da sustav stoji iza, mislim, da otiši to kaže, da naprosto da implementiramo takve znanstveno utemeljene stvari u sustav, u škole. Nažalost, će biti tako. Sada bi se obratila Pavelu koji govori o sekularnosti u školama, pa mi tako čujem u zadnje vrijeme. Dakle, neki dan sam s mladom diskutirao o tome kako zapravo sekularnost snažno štiti baš vjeru i vjeru. Naravno, štiti osobe koje su i religiozne, ali zamislili smo hipotetsku situaciju da smo kršćani u nekoj od islamskih zemalja, u tom slučaju se povarnost bi snažno štitila i naša prava kao vjernika. Slažete li se vi s tom tvrdnjom o sekularnosti? Najprije hvala lijepo na pozivu, velika mi je čast što mogu strogno poduprijeti ovu knjigu i Nadine napore i njezinih kolega. Da li sekularnost štiti vjeru vjernike? Da, a ne štiti samo vjeru vjernike, vjer štiti isto tako i nevjernike od vjernika. Štiti vjernike jedne religije od vjernika druge religije, štiti vjernike jedne vjeroispovjedi od vjernika druge vjeroispovjedi, ali štiti isto tako činjenice i vjernike same od mogućih prigovora o tome da svoju vjeru nameću drugima. Što više, mislim da se kojima štiti i vjernike od tendencija da pokušaju apsolutizirati svoju vjeru i pomaknuti je iz onih okvira koji su imanentni samoj vjeri. Drugim riječima, nazvano da li sekularnost štiti vjeru vjernike, ne samo da štiti, nego čini mi se da im omogućava da njeguju svoju vjeru, ali u onim okvirima koji su vjeri imanentni. Dakle, odgovor je da. Hvala. O knjizi Humanizam za djecu govori se da je osnovnoškolska etika ili najbolja alternativa vjeronauku ili pa da je temelj vjeronauku i građanskom odgoju. Što vi mislite o tome odnosu vjeronauka, građanskog odgoja, zdravstvenog odgoja i sad s treće strane humanizma za djecu? Znači, konkretno radi se o tome da se zdravstveni građanski odgoj pokušao uvesti u škole, uveo se u školu u nekom kvazi obliku, nije jasno je li to predmet ili nije, s druge strane imamo vjeronauk kao konstantu, a neka alternativa nije ponuđena. S druge strane, meni se ovako čini da zdravstveni građanski odgoj, humanizam za djecu imaju mnogo toga sličnoga. Kako biste vi nekako u idealnom školstvu posložili te stvari? Dobro, ovdje je puno pitanja. Treba biti puno pametni od mene za dogovoriti na sve njih. Ajmo krenuti od ovoga. Da li je humanizam alternativa vjeronauku? Ja bih se usudio ovdje reći da nije alternativa vjeronauku, zato što se meni čini da humanizam nije skup dogmi, samo s nekim drugim predznakom. I prihvatimo da je humanizam neka vrsta svjetonazora, onda mi se čini
koji u svojoj biti ima nenametanje svjetonazora. A onda bi bilo nekonsistentno da sad humanizam nameće sebe kao svjetonazor. I zato mi se čini da je svjetonazor koji zovemo humanizmom baš u svojoj srži tolerantan, otvoren i u toliko zaista kritičan. Dakle, da bi sad u nekom idealnom svijetu ja zamijenio vjeronauk sa humanizmom? Ne. Jedno imponiranje svjetonazora nekim drugim. Čini mi se da je humanizam okvir koji treba, mislim da je poticajan, da je važan, da je dobar, da je društven, da je kreativan, da li bih to stavio kao alternativu vjeronauku? Ne. A što bih stavio kao alternativu vjeronauku kad bih to morao činiti? Pa stavio bih nekakvu podlogu religijama, recimo to tako, bilo kao neki zasebni predmet ili s druge strane kao jedan jači modul unutar ozbiljno promišljenog građanskog odgoja u školama. Ali moja pozicija je dosta jednostavna. Koje mjesto vjeronauku, pa vjeronauku je mjesto u župama, u džamijama, u obiteljima samih vjernika, koje mjesto građanskom odgoju, pa u školama, i koje mjesto humanizmu, a u ljudskim srcima. Nekompetentne građane i na taj način je moguće
što Badiou kaže na jednom mjestu, zapravo politiku. Ono što mi imamo, imamo jedan partijski sistem gdje se svi slažu oko osnovnih, oko onoga što bi trebalo dovoditi u pitanje, jedan Badiou cinički dodaje da bi bilo jednostavnije da uvedemo jedan partijski sistem. To je bio kratki ekskurs da bi došao do ovoga. Ja jesam započeo zapravo svoj rad u kazalištu kao reditelj za djecu i mladi. Sjećam se da prvi komentari na ono što sam radio su bili kad su se vidjeli moje predstave za djecu nakon nekih predstava, bilo rečeno pa kao ti znaš zapravo ne živjeti, zašto ne radiš to, radiš ovo. Radi se vidjeti te predstave za djecu koje sam napravio, mladi su imali dosta uspjeha, bile su jako nagrađivane i pomagale su mi da preživim u određenim epizodama, recimo nakon zabrane predstave Bakhe u Splitu, pa izlaska te predstave, nekako sam primirio duhove upravo predstava za djecu. Mislim da te predstave su suštinski bile pogrešne, jer one su u onom kontekstu kojim sam radio reproducirale određene društvene normative i zapravo participirale u postojećim društvenim konsenzusima. Zbog toga mislim da je ova knjiga jako važna, da je postavljanje ove knjige jako važno, iako ona nije dramski tekst u svojoj formi, mislim da ona u sebi ima upisan jedan sukob, a to je sukob između dominantnih društvenih vrijednosti, odnosno sistema vrijednosti koje djeca i mladi uče u različitim etapama, što kroz formalno, što kroz neformalno obrazovanje. I onoga što se može do sada trenutno naći, ja nisam, moram priznati, sreo se još sa sličnom literaturom na našim jezicima. Tako da će mi biti drago da u jednom nacionalnom kazalištu u Rijeci, dakle, nacionalno kazalište se u pravilu ne bave mlađom populacijom, mi se bavimo uglavnom visokom umjetnošću, da postavimo ovu knjigu, to će biti veliki izazov i onda me živo zanima da jednog dana postavimo humanizam za djecu, kako će reagirati roditelji i kako njihova djeca na to. Moram sam reći jednu iskustvu, radio sam u izazovsku predstavu za djecu koja je imala radni naslov Škola neposluha, pa smo onda nakon puno pritisaka i pregovaranja promijenili naslov Black Box Šule, gdje smo zapravo pokušavali učiti djecu o društvenom neposluhu, kako zapravo mogu propitivati sve ovo što im se predstavlja kao normalno i neupitno. I bio je velik problem, ta predstava je zapravo imala neki toliki problem sa publikom svojom, nego sa učiteljima koji su bili prva instanca koja je trebala doći, pogledati tu predstavu i odlučiti da li je ona primjerena za djecu. Mi smo ih učili upravo o nekim stvarima koji su ovdje zapravo da postoje i drugačije seksualne orijentacije, da identiteti različiti nisu nešto što je fiksno, dakle, da su to sve stvari koje su kontingentne i tako dalje i tako dalje. Tako da evo, sa velikim zadovoljstvom čekam vrijeme kad ćemo početi raditi na ovome, onda čekam isto reakcije i najmlađih, a i ovih malo starijih.
sad mi dolazimo do ovog pojma vjerovanja. Da bih objasnio, ja moram reći jednu stvar da spada u ljude koji ne mogu biti čitani sa stanovišta mog imena. A živim u zemlji jer smo svi čitani upravo preko ime. Čim ti čuje ime, čim ga pročita, on odmah zna ko si. I on čak bolje od mene zna ko ja jesam. Međutim, ja to njima glasno govorim, ja to njima pišem, to je moj lijepoj zemlji Bosni, nisam vjerovatni katolik, nisam srpski pravoslavac i uprkos ovom imenu nisam Bošnjak musliman. Ne zato što ja hoću njima da idem uzno, ne zato što hoću s njima da se hrvaju na tom planu, nego naprosto ne osjećam to tako. Ja sam ostao na logičkoj poziciji svog postavka. Oni su se izabrali dominacije, ja nisam imao potrebe za to. Govorim o Bosni. Dakle, ja sam samo ostao ono što jesam Bosanac, rođen u zemlji Bosni. Tu je rođen očevo oca, otac i majčini, majke i majka, i šta sad ja tu mogu biti drugo nego Bosanac. I zato ja puno ne vjerujem u sve ono što oni vjeruju, a oni vjeruju na tri različita načina u jednog istog Boga. Jer su u pitanju monoteističke, abrahamovske religije, prema tome sad imate taj apsurd, da u jednom momentu religija postaje ona koja izdaje Boga i zapravo, iz mog bosanskog regionalnog iskustva ja sam shvatio da su religije te koje su izdale Boga. Ateizam nije. Ateizam je ukrenuo tome leđa i rekao nas to ne zanimljivo. I da ga zaista nije zanimalo, da opet pokazuje to moje bosansko iskustvo, u tom deklarativnom ateizmu vi niste imali napade na crkve džamije, niste imali napade na popove sveštenike i hođe, niste imali skrnavljenja jednih drugih trećih klobada. To mi se sve danas događa, oni uprkos tome govore da tada kada to nisu imali, da je to bilo ugrožavanje vjerskih sloboda, a sada kada sve to imaju, koji smatraju to nekom istinskom vjerom. Kako ta vjera izgleda sa logičkog stanovišta jednog gnostika? Dakle, mi ove knjige i oni svi kažu, Bog sve vidi i sve čuje i sve zna. I samo, dakle, to je jedan apsurd. Hajde, primatimo iz pedagoških, iz ekologičkih razloga, tu stvar kao neku bitnu činjenicu, da je Bog šamo razviti da vidimo što je da vidimo. Dakle, ako je samo Bog onaj koji zna sve, onda samo zna ko jeste, a ko nije vjerujem. A to je logično, samo on zna ko jeste, a ko nije vjerujem. I niko od onih koji vjeruju ne može nekom drugom reći da ne vjeruje, a čak ne može ni samom sebi priskrbiti argument da vjeruje. Najviše što sa stanovišta logike i jezika, onaj koji vjeruje može da kaže jeste, u odnosu nam na ovo Božje znanje, vjeruje da vjeruje. To je sve što mu je dopušteno. Onaj koji ne vjeruje, također koji nije dopušteno ništa, može samo da kaže vjeruje da ne vjeruje. Dakle, vjeruju i jedan i drugi, sad ostaje pitanje čija je vjera veća. Ja vjerujem da ne vjerujem, ko će mi od onih koji vjeruju da vjeruju pokazati da je njihova vjera veća od moje. Pogotovo ako pri tome budemo način i stil življenja koji treba biti kriterij, jer čovjek je kako nas sveša samo učući, nije ono što govori, nije ono što čini. Eto, mi mnogi pali u toj komparaciji na ispitu i razbili se o vrliti vlastitih zabava. Zato, dakle, ova distinkcija koju sam morao doći kako ću se dole s kim sam se hrvao, meni je sasvim dovoljno da budem ono što je sam Bosanac, gnostik. Smo tu sa malima
im dajemo ono što mi mislimo da treba biti. Ja? Znači, kako ćemo definirati što je ono što bi trebalo biti vezano uz muško, a što ono što je uz žensko, to je dakle, stvar naše pojmanja, naše kulture, naših društvenih odnosa, naših odnosa političkih, kako se mi radimo. Dakle, negdje će dječak biti odmah prepoznat kao dječak i bit će mu upisane osobine, ako je Hrvat, da li je odmah i katolik, da li će biti domoljuban, koliko će oružja moći nositi jednom kad naraste, da li će biti bolji Hrvat ako nosi oružje ili će biti loš Hrvat zato što je odbio nositi oružje, komu je to rekao, zašto, kako mislim, jako je važno da i kao roditelji, ali isto tako kroz institucionalni sustav razvijamo tako kritičku perspektivu. To naravno nije jednostavno ako mi kao roditelji nismo razvili, usvojili tu mogućnost da kritički mislimo. Utoliko da je feminizam, humanizam, uopće postavljanje pitanja jako važno, zato što možemo, živeći danas u 21. stoljeću, vrlo jasno potvrditi da stereotipi koji su važili prije 70 godina ili 100, da kažem, početkom 20. stoljeća za djevojčice i za dječake u Zagrebu, u onoj državi, nekoj drugoj, još starijoj od one na koju se mnogi danas referiraju, ili sasvim drugačije. Često kad mi dolaze djeca u etnografski muzej, ja kažem da su oni sretni utoliko što su imali mogućnost da dođu sa školom u muzej, a da su posebno sretne djevojčice. Onda se one čude zašto. Zato što danas na svijetu postoje milijuni djevojčica kojima nije omogućeno da znaju čitati i pisati, da se obrazuju. Tako je bilo i u nekim davnim vremenima kada su mislili da žene ne trebaju studirati ili zamislite recimo mitovi o velikim znanstvenicima. Dakle, nije potrebno spominjati tko je Einstein. Gotovo svi znamo o njegovim važnim postignućima. Da li ste znali da je Einsteinu u njegovoj, toj čuvenoj teoriji, pomogla je jedna žena koja se zove Mileva Marić, inače Novosađanka, kod nas u Zagrebu je pohađala i klasičnu gimnaziju, bila je odlična matematičarka. Početkom 20. stoljeća Milevi Marić nije bilo omogućeno da upiše doktorat iz matematike, jer se mislilo da ženski mozak, da žensko čeljade ne može tako dobro računati u svim povijestima službenim o fizici, nećete naći ime Mileve Marić kao zaslužne osobe koja je pridonijela izračunu koji je doveo do